Svi oni koji doma imaju svog krznenog ljubimca znaju da u gradu Dubrovniku ne postoji baš puno mjesta gdje se njihov ljubimac može slobodno i bezbrižno igrati. A čak ona mjesta koja postoje vidjela su bolje dane. Prije 2 godine aktualna gradska vlast pohvalila se prvim gradskim parkom za pse. Unutar ove investicije vrijedne čak 370 tisuća kuna bio je predviđen i priključak za vodu s mjestom za točenje. Ipak 2 godine nakon park izgleda pomalo neodržavano, a obećanog priključka za vodu i dalje nema. Nisam znao za ovaj problem sa špinom, provjerit ćemo i ne vidim jedan jedini razlog da se tako nešto ne napravi. I tako gradonačelnik nije znao, ali je saznao i to još u svibnju. Iako je kazao kako ne postoji niti jedan razlog da se obećano i ne ispuni, sve je još uvijek samo isprazna najava. A za iznos od vrtoglavih 370 tisuća kuna u parku je postavljeno svega nekoliko sprava i igračaka za pse. A mnoge od njih danas ipak nisu u najboljem stanju. A mnogi su vlasnici ljubimaca upozoravali kako su metalni obruči postavljeni dužinom cijelog parka velika opasnost za njihove ljubimce. I dok je gradonačelnik najavio izgradnju najmanje 3 nova parka za pse, i to sve u vrlo skorom vremenu, vlasnici ljubimaca čekaju na ispunjenje obećanja i u ovom postojećem.